Pa kad je riječ o tom učinku, dakle o ovoj, kako mi kažemo, instrumentalnoj dimenziji izbora, onda je to sasvim isto. Dakle, birač koji namjerno ili nenamjerno svoj listić učini nevažećim, on naprosto jednako je učinio kao i onaj birač koji nije izašao na izbore. Dakle, učinak na izborni rezultat i u jednom i drugom slučaju je nula. Nevažeći listići se ne pripisuju nikome, oni se na samom početku procedure brojanja glasova izdvajaju kao posebna skupina i više ne ulaze u nikakve niti brojanje glasova, a niti pretvaranje glasova u mandate.